Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama na način da ćemo prošetati sa gradom, znači nas 16 žena sluškinja ćemo se prošetati gradom i ići ćemo do nadležnih institucija kako bismo tamo razvile poruke koje imamo. Poruka ovogodišnje akcije kao i prethodnike da zahtijevamo pravdu za žene s obzirom da 2 godine od potpisivanja, odnosno stupanja na snagu Istanbulske konvencije koja je prikazana kao poprilična kontroverza, a nosi i obvezuje državu i žene prema tom dokumentu trebaju ostvariti jasno cijelo društvo, trebaju ostvariti veći stupanj zaštite i vezano za temu našu, a u praksi vidimo da zapravo nema nikakve primjene.